Indija svjetske naslovnice puni velikim brojem zaraženih i umrlih od koronavirusa, no s tog golemog tržišta stižu dobre vijesti za hrvatski izvoz. Unatoč pandemiji, domaća inovativna tvrtka uspjela je tamo poslati prvu pošiljku svojih pametnih senzora za željeznički promet u poslu vrijednom 40 milijuna eura. I u drugoj najmnogoljudnijoj zemlji svijeta sigurnost željezničkog prometa čuvat će pametni senzori koje su izumili hrvatski inženjeri. Zbog korone proizvodi u skladištu čekaju prvi slobodan avion za Indiju jer je promet ograničen na dostavu hrane i lijekova. U ovim je malim kutijicama sadržano hrvatsko znanje koje je osvojilo svijet. Ovi senzori putuju na golemo indijsko tržište. Jedan stoji više od 1000 eura, a u Indiji ima više od 1,3 milijarde stanovnika koji se jako vole voziti vlakovima, pa naručuju više od 300 komada na mjesec. U Indiji šta god da prodajete na zemlji s toliko stanovnika je ogromno. Znači to je recimo samo taj naš segment, jasno nismo samo mi na njemu, je vrijedno 2,5 milijarde eura. Svojom su pameću i proizvodima osvojili 50 država na 6 kontinenata, od Čilea preko Južnoafričke republike, Turkmenistana, Uzbekistana do golemih tržišta Kine, Rusije, SAD-a ili Indije. Iza tvrtke je niz domaćih nagrada za izvoz i inovacije. Altprovi senzori zapravo su iznimno važni za organizaciju i prvenstveno sigurnost željezničkog prometa. Oni bilježe prolazak vlaka i podatke odmah javljaju uređaju u onoj kućici tamo. Taj uređaj može u sekundama automatski spustiti rampu i spriječiti moguću željezničku nesreću. Posjetio ih je šef gospodarske komore, jer početni uspjeh tvrtka duguje baš sajmovima i poslovnim putovanjima na koje ih je vodila komora. Poruka svim kritičarima. Mi sve činimo u našoj moći da im pomognemo u njihovom poslovanju, ne samo u Hrvatskoj, pogotovo u izvozu, jer smatramo da je izvoz ključ razvoja. Ali u prvih pola godine izvoz je zbog pandemije pao gotovo 7% u odnosu na isto vrijeme lani. Izvezlo se za 6,9 milijardi eura, najviše baš električnih strojeva, opreme i dijelova. U top 10 odredišta samo je jedna država izvan Europe, SAD. Koliko se orijentirate samo na obližnje zemlje, onda morate biti i shvatiti da možete imati i da ćete vjerojatno imati manje i razvoj i manje prihode. Treba se usko specijalizirati i biti u nečemu najbolji. No za razliku od svijeta, u Hrvatskoj se njihovi proizvodi ne prodaju. Od 1500 pružnih prijelaza tek 100-tinjak ima njihove pametne senzore. No s velikom modernizacijom pruga europskim novcem otvorila se prilika i za popravljanje takvog stanja.